Ti si vidio gola, čeče? Ovako ga doma. Tražim stan. Ako ne nađem ništa što me zadovoljava, kupit ću hotel. Kada je Guardiola počeo filozofirati, nisam mogao slušati da sranja o krvi, znoju i suzama. Pričalo se da će me neuspjeh u ovim utakmicama poslati u mirovinu. Ja sam umirovio njihovu cijelu zemlju. Nisam te ozlijedio namjerno i znaš to. Ako me optužiš opet, slomit ću ti obje noge i to će biti namjerno. Ako Eiffelov toranj promijene u moj spomenik, obećavam da ću ostati ovdje. Došao sam kao kralj, a odlazim kao legenda. Kako mislite što sam joj poklonio? Pa dobila je Zlatana. Već ste vidjeli u naslovu o kome je riječ, no i da niste, prepoznali bi po nekoj od ovih izjava. Naravno, riječ je o jednom jedinom Ibrakadabri, odnosno Zlatanu Ibrahimoviću. Jedinom igraču na ovoj zemaljskoj kugli koji je uz Ronalda zabio gol u svakoj minuti utakmice. Nogometašu koji je nastupao za najbolje klubove svijeta, kao što su Inter, Milan, Juventus, Barca, Manchester United, PSG, Ajax i drugi. No sigurno vas zanima koja je njegova priča, te kako je došao do svega toga. A sigurno jedno od neodgovorenih pitanja je zašto Ibra nikada nije zaigrao za neku od balkanskih repki, iako je imao pozive. Jedno malo spojlanje glasi da je najbliže bio da zaigra za Hrvatsku. Proletit ćemo i kroz Zlatanovu ulogu u izbacivanju Juventusa iz lige zbog namještanja, te sve one brojne prepirke s Guardiolom te transferu desetljeća u kojem je Ibra završio u Barceloni. No prije početka kratka reklama od 10 sekundi. Znate sigurno za naš Instagram, nema nam ravnih. Ako imate više od 18, zapratite. Također zahvala za ovaj video ide našim vjernim memberima koji nas novčano podržavaju. Link za member imate u opisu. Eto, brz sam. Prvo, da bismo razumjeli priču u cijelosti, krenut ćemo od Zlatanovih roditelja. Njegov otac Šefik je podrijetlom iz Bijeljine, iz Bosne i Hercegovine, a majka Jurka iz Škabrnje, odnosno Hrvatske. 1977. godine otac je emigrirao u Švedsku, gdje je upoznao Jurku. 4 godine kasnije, ili 81. rođen je Zlatan. Svoje djetinjstvo je proveo u Rosengardu, odnosno predgrađu Malma, poznatom po useljeničkom getu zajedno s 3 sestre i 2 brata. Nogomet je počeo trenirati u dobi od 6 godina za juniorske klubove Balkan i Malmo. Juniorsku karijeru je obilježio utakmicom u kojoj je njegov tim na poluvremenu gubio rezultatom 4:0. Zlatan je kroz idućih 45 minuta nanizao 8 golova te tako zapeo za oči trenerima. Iako je u srednjoj školi imao dobre ocjene, odlučio je napustiti srednju te se posvetiti potpuno nogometu. Profesionalnu karijeru je započeo sa 18 godina u Malmu, gdje je kroz 2 godine sakupio 40 nastupa i zabio 16 golova. Kao nadprosječan igrač odlazi u Ajax, gdje je igrao od 2001. do 2004. te stekao slavu. Već u prvim utakmicama za Ajax Zlatan je pokazao što može te postigao jedan od najljepših golova u povijesti nogometa. Razbacao je i osramotio obranu Naka iz Brede te pokazao što možemo očekivati od vlasnika crnog pojasa u tekvandovu. U 74 nastupa postigao je 35 zgoditaka, te se profilirao kao jedna od nadolazećih zvijezda sa samo 20 godina. S Ajaxom je uzeo 4 trofeja, odnosno 2 lige i 2 kupa. Svoju uzlaznu karijeru nastavlja u Juventusu, gdje provodi 2 godine. Iako je bio jedan od boljih igrača Juvea, nije se uspio istaknuti previše, te je u 2 godine upisao 70 nastupa i postigao 23 gola. Zlatan je nedavno prokomentirao period proveden u Juventusu, citiram: "Kad sam stigao u Juventus 2004. zatekao sam potpuno drugačiji mentalitet od onoga u Ajaxu. Ondje su vas poštovali, ali u Juventusu ste bili jedan od mnogih. Još uvijek se sjećam duela Del Piera i Turama. Del Piero je bio zvijezda. Na treningu je tada kontrolirao loptu. Turam mu je uklizao s leđa, bum, srušio ga je. Pomislio sam, ako je tako nagazio Del Piera, zvijezdu, onda bi mene zasigurno ubio. Ja sam bio nitko." Juventus je te 2006. zbog skandala sa namještenim utakmicama izbačen u seriju B.
te je klub kažnjen sa 31 milijun eura. Nakon ove odluke Ibra odlučio napustiti klub te svoju karijeru nastavlja u milanskom Interu, što mu navijači stare dame neće nikada oprostiti. Ibrin prelazak u Inter je bio pun pogodak, te je tako reći procvjetao. Kako je sa Juveom ostao bez trofeja, u Interu je krenuo jako. Inter je redom osvajao seriju A 2007., 8. i 9. te Super Kup 2006. i 8. U sezoni 08 titula prvaka serije A je se odlučivala u zadnjem kolu, a pogodite tko je riješio situaciju i to ulaskom u igru pod ozljedom. Ključne golove za uzimanje titule je postigao tko drugi nego Zlatan. Inter je bio ulazna karta za Barcelonu u koju prelazi 2009. u dilu godine gdje je zamijenjen za Samuela Eto'a i 40 milijuna eura. Zlatanov prelazak u Barcelonu je bio transfer desetljeća. Švedski napadač je u to vrijeme bio najbolji i najatraktivniji golgeter starog kontinenta. Barca je očito očekivala da će s njim u vrhu napada godinama dominirati, a Inter je za uzvrat dobio Eto'a i keš. Zlatan je na Camp Nou počeo odlično, no sreća nije dugo trajala. Ibra nikako nije mogao naći zajednički jezik s Guardiolom, kojem se nije sviđalo što Ibra ne trpi šablonski nogomet, koji je on forsirao. Zlatan je se ubrzo preselio na klupu, a umjesto njega igrao je Bojan Krkić. Odnos između Pepa i Ibre je bio uništen, te je Ibra prvom prilikom otišao iz kluba, i to u Milan. A poručio je Guardioli da mu nikad nije rekao zašto sjedi na klupi, te da ne može trpiti da on sjedi, a da drugi koji su ispod njegovog nivoa igraju. Jedna od legendarnih izjava Zlatana pri odlasku iz Barce je bila: kada je Guardiola počeo filozofirati, nisam mogao slušati ta sranja o krvi, znoju i suzama. Nedavno u javnost procurila poruka Lea Messija upućena Pepu, nakon što je saznao da Ibra dolazi u Barcu. Poruka je glasila: vidim da više nisam bitan. Što je očiti dokaz kolika je zvijezda bio Ibra te godine, te koliko su drugi igrači strahovali za samog sebe i svoju poziciju. Kroz 3 godine provedene u Barceloni upisao je samo 29 nastupa i 16 golova, nakon čega odlučio otići na posudbu u Milan, te nakon isteka posudbe produžio ugovor sa Milanom na još 1 godinu. Iako je briljirao u Milanu te u 61 nastupu postigao 42 pogotka, odlučio otići u PSG za pustim novcem, kako mnogi kažu, a iznos transfera je bio samo 20 milijuna eura. Nakon svih ovih klubova, svoju pravu moć i znanje je dokazao u PSG-u, gdje je u 4 sezone poharao ligu. Zlatan je u 180 nastupa upisao nevjerojatnih 156 golova, te otišao zaista kao kralj iz Francuske lige. U svojoj zadnjoj utakmici za pariški klub suparnik je bio Nantes, a Ibrahimović je se oprostio u stilu, i to sa 2 pogotka. Napokon odlučuje okušati se u engleskoj ligi, te potpisuje za Manchester United. U Unitedu je bio te 2 sezone jedan od glavnih napadača, iako su ga pratile brojne ozljede i brojni problemi. Prvu sezonu je nosio broj 9, a drugu sezonu je na leđima nosio zasluženu 10. U 53 nastupa postigao je 29 golova, te odlazi podignute glave u američki La Galaxy, gdje je dočekan kao kralj. Ibra je otišao u Ameriku dovršiti karijeru i uzeti novce, a odlaskom u Los Angeles stekao i slavu među Amerikancima. U debiju za La Galaxy postigao je gol sa 40 metara, te još jedan zgoditak glavom, a kao šlag na tortu pokupio je crveni karton zbog šamaranja protivničkog igrača. Za La Galaxy je upisao 52 nastupa i postigao 48 golova, te je bio najbolji igrač lige i to čak u 37. godini. Nakon što su ga svi otpisali, on potpisuje za Milan, te Milan njegovim dolaskom podiže igru nakon niza godina loših izdanja. Danas Milan izgleda nezamislivo bez Ibrahimovića, a svoju klasu dokazuje i trenutno u 39. godini, gdje je u 20 nastupa upisao 11 pogodaka. Zanimljiva činjenica je da je Zlatan žarko želio zaigrati za Hrvatsku, koja mu je bila prvi izbor. Tada još kao igrač Malma, nakon par sastanaka s delegacijom HNS-a, bio je odbijen. Veliki utjecaj je tu imao i Franjo Tuđman, koji je naredio da za Hrvatsku mogu igrati samo Hrvati, iako je Zlatanova majka bila Hrvatica iz Škabrnje. Zlatan je potom pokucao na vrata Bosne, koja čak nije ni razgovarala sa njim.
Izrevoltiran svim tim, odlučio je još više zagristi, te iduće sezone ostvaruje nevjerojatni transfer iz Malma u Ajax, pri čemu je zapeo za oko Šveđanima, koji ga pozivaju u švedsku repku. Sve ostalo je povijest. Dakle, poziv za švedsku repku dobio je 2001. odmah po odlasku u Ajax, te je kroz dugih 15 godina upisao 116 nastupa i 62 gola za Švedsku. Njegovu karijeru za Švedsku je zasigurno obilježio gol škaricama sa 40 metara protiv Engleske, za koju je dobio Puškaš Award. U toj utakmici Švedska je razmontirala Engleze rezultatom 4:2. Nadam se da ste uživali u skraćenoj verziji životne priče Ibre. Zasigurno sam izostavio neke od važnijih tekmi, no nadam se da sam obuhvatio ono bitno. Ukoliko želite da nastavimo sa životnim pričama, pretplatite se na kanal te pišite u komentare koga želite sljedećeg. Zapratite nas na Instagramu gdje objavljujemo sve ono što ne smijemo na YouTubeu. Dakle, ako možete pratiti kamenjarke i plastičarke, možete i nas, zar ne? Također u opisu imate link za membere, te ako nas želite novčano podržati, možete to i tako učiniti. To bi bilo ukratko sve za ovaj video, nogomet nije sve, ali sve je ništa bez nogometa. Budite nam dobro i pozdrav do nekog sljedećeg videa. Ovo nije predbacivanje, nego edukacija. Vi budite prijatelji, vi preuredite diskoteku, zatvorite kafić.